Poštovani predsjedniče Skupštine, zamjenici gradonačelnika, ali prije svega poštovani predstavnici udruga osoba sa invaliditetom, evo danas je zadovoljstvo što ste tu sa nama, jer u ovim godinama suradnje vi ste zapravo prilog i razlog zašto je ovo izvješće danas je ovako bogato, zašto je grad Zagreb po mnogo čemu i po mnogim pokazateljima ispred drugih europskih gradova i zašto danas možemo sa jednim relativnim zadovoljstvom raspravljati o ovom izvješću. No ono što je uvijek kad je izvješće u pitanju, treba se podsjetiti da ni jedna zagrebačka obitelj nije obitelj koja nema nekog s invaliditetom. Dakle, to je priča svake zagrebačke obitelji. To je priča o nama, o gradu Zagrebu i o građanima grada Zagreba. I stoga je društvo jednakih mogućnosti naš put, ali i cilj istovremeno. Jer bez toga cilja i puta nemate jednake šanse da pojedinac slobodno stvara, a ako svi nemaju isti start, ako svi ne mogu kupiti kartu za utakmicu, onda svi ne mogu biti u poziciji jednako kročiti kroz život. Ne znači da će svi biti jednako brzi, ali svi moraju moći imati tu kartu. Kartu za utakmicu zvanu život. I zbog toga je izjednačavanje mogućnosti temeljna stvar na kojima su zapisane naše vrijednosti i na kojima se treba temeljiti naše društvo. Možemo biti zadovoljni sa onim stvarima po kojima smo vodeći, po kojima smo prvi, ali moramo podsjetiti na one stvari koje još trebamo napraviti. Jer naša dužnost je podsjećati i naša dužnost je otklanjati prepreke kako bi te prepreke ne bi stajale na putu slobodnog prolaska kroz život. A put u život počinje prvim korakom, od ranog djetinjstva i ranom integracijom. Djece u dječjem vrtiću, pomoći njihovih roditelja na tom putu. I zato bi ja danas volio kada bi više vrtića bilo prilagođeno upravo da pruži adekvatan suport roditeljima kako bi mogli ići u najbliži vrtić, kako bi mogli uštediti to dodatno vrijeme i kako bi vrtići mogli imati dovoljan broj stručnih i sposobljenih ljudi upravo za pomoć djeci sa teškoćama. To bi pomoglo djeci, ali pomoglo bi i njihovim roditeljima i sasvim sigurno otklonilo tu jednu nužnu barijeru društvu jednakih mogućnosti. Volio bi da svi vrtići u Zagrebu imaju takav status. Nažalost, još nemaju i to je cilj na kojem moramo poraditi. I zato se zalažemo za intenzivnije zapošljavanje stručnjaka u sve vrtiće i uključivanje većeg broja asistenta i pomoćnika kao i prilagodbu svih zagrebačkih vrtića. Također smatramo da su i srednje škole nedovoljno pripremljene i to je pitanje na kojem danas isto trebamo ovdje otvoriti i na kojem trebamo poraditi. To znači uklanjanje fizičkih barijera i stručnu podršku i educiranost nastavnika upravo kako bi tu integraciju, a integracija je ona koja se stvara za vrijeme formiranja ličnosti, dakle kroz fazu obrazovanja uspjeli napraviti u našem društvu. Treće važno pitanje koje ću ovdje istaknuti je općenito pitanje mobilnosti i prilagodbe svih kulturnih i svih društvenih institucija u gradu Zagrebu. I za to je moguće uzeti europska sredstva. Nažalost, grad Zagreb, to si moramo priznati, pogledati istini u oči i reći ne koristimo dovoljno europska sredstva, ali ajmo podvući tu crtu i pokušati napraviti sve što je moguće da uzmemo europska sredstva i napravimo sve one stvari koje ljudi zaslužuju da budu dostojanstveni, da imaju dostojanstven život u ovom gradu. Jedna od tih stvari je upravo prilagodba svih objekata, kulturnih, društvenih i javnih objekata za osobe s invaliditetom. To je društvo jednakih mogućnosti. Ali zato treba i malo razboritosti, razuma, a malo i mudrosti
da se uzmu te europska sredstva. Ja apeliram na gradsku upravu da se intenzivno pozabavi upravo traženjem načina financiranja projekata koji do sada još nisu realizirani. Podsjetit ću na nekoliko stvari koje su naša obveza, no volimo to zaboraviti. Prije par godina kad sam inicirao tematsku sjednicu skupštine povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom, bili smo u Lisinskom. Bili smo u Lisinskom zato jer mnogi predstavnici udruga, ljudi koji su htjeli sudjelovati, nisu mogli doći ovdje u ovu gradsku vijećnicu, staru gradsku vijećnicu. I tada smo zaključili, bilo je to prije 3 godine, da ćemo i ovu gradsku vijećnicu preurediti i ovdje omogućiti lift kako bi i simboličnom gestom ova glavna gradska institucija pokazala da je spremna biti institucija jednakih mogućnosti. Nažalost, to je do dana današnjega nije napravljeno. I zato podsjećam i apeliram sve odgovorne, sada i tu predsjednika skupštine, zamjenicu gradonačelnika, da na ovaj način i simbolični demonstriramo kroz ovu glavnu instituciju predstavnika građana grada Zagreba da zaslužujemo i da jesmo društvo jednakih mogućnosti. I simbolično, ne samo na papiru, nego i kroz parlament, vrhovni parlament gradske vlasti. Moram se osvrnuti na stvar koja mi je malčice bolna kada vidim da naši pothodnici, 20 zagrebačkih pothodnika, nije dovoljno u funkciji. Čini mi se da se postojeće rampe nisu pokazale kao najbolje rješenje. I dijelim taj osjećaj i to razmišljanje sa mnogim ljudima s kojima sam razgovarao, koji imaju invaliditet i kojima upravo kretanje kroz pothodnike treba omogućiti da imaju tu elementarnu ljudsku slobodu i dostojanstvo. I stoga ja predlažem, to je nekakav naš prijedlog, da se već ove godine, a u rebalansu, izaberu 2 najfrekventnija pothodnika, ili 3, ali po preporuci udruga sa osobama s invaliditetom, i da se urede, da se omogući slobodno kretanje i da se svake godine u proračunu osiguravaju sredstva dok se ne urede svi zagrebački pothodnici. Ali počnimo od ove godine. Počnimo rebalansom. Počnimo sada prvim korakom. I poradimo na tome da uzmemo europska sredstva i napravimo ono što je potrebno kako bi se osiguralo i ono što je možda najvažnije. A to dolazi kasnije. To dolazi nakon obrazovnog procesa, a to je proces zapošljavanja. Jer potpuna integracija znači slobodu samo kada je čovjek slobodan da stvara. A to znači da može raditi i imati svoju budućnost, perspektivu i krov nad glavom. I za kraj. Klub SDP-a je predao jedan zaključak. On je isti zaključku koji smo predali i prošlu godinu. I tu ćemo biti uporni. Bez obzira da li će se netko sa njime složiti ili se nećete složiti. Put u društvo jednakih mogućnosti počinje jednakom mogućnosti. Počinje otklanjanjem tih barijera. I zato smo predložili da se iznos stipendija za osobe s invaliditetom izjednači sa ostalim stipendijama. I to je korak u jednake mogućnosti. I nadam se da će zastupnici u gradskoj skupštini taj zaključak predložiti i da ćemo već ove godine to ugraditi u odluku i na taj način kroz jednake stipendije demonstrirati i jednake mogućnosti. To je društvo kojeg dio želimo biti. Prema tome, sad je prilika. Hvala vam lijepo. Hvala potpredsjedniku skupštine. Prije nego što